Poštovani gledatelji, dobar dan. Naš gost je danas najdugovječni načelnik općina Vir, gospodin Krestan Kapović. Dobar dan. Dobar dan. Zahvaljujem večernje listu da ste me pozvali u studio i da iznesemo svoju istinu. Pa evo, na, povod naš razgovor je pisma koje ste jučer poslali o javnost, u kojem ste upozoravali na nekretinsku građevinsku mafiju pod političkom pokro, pokroviteljstvom župana Zadarske županije gospodin Bođedar Longin. U čemu je problem? Pa problem je kompleksan, ali je zahtjeva našu žestoku reakciju i mi smo složili jedan materijal koji smo dugo pripremali. On je upućen javnosti u, jučer u popodnevnim satima, vi ste ga dobili i evo, stvarno zahvaljujem da ste nam dali ovako udarni termin da se ovaj, obratimo javnosti, da pojasnimo o čemu se radi. Uh, Hrvatska javnost dobro zna da je Vir desetljećima bio karakteriziran kao mjesto u kojem su se dešavali uh, što se tiče gradnje uh, puno nereda, puno bez zakonja. Čak smo dobili jednu neopravdanu etiketu da smo devastirani prostor. Što svako je došao na Vir uh, kad prije most vidi da to nema veze sa, sa, sa realnim stvarima na terenu. Vir je jedan zeleni otok i dan danas 80% posto je zelenoga na otoku, na izgrađenoga, mediteranski pejzaž. 20% otoka je izgrađeno, to je otok obiteljskih kuća i kod nas nema apartmanizacije, nema devastacije, ali je bilo bez zakonja. Znači, bilo je desetljećima bez zakonja, sve te kuće koje su jako lijepe i uredne su bile napravljene bez građevinske dozvole i to je bila činjenica. U procesu legalizacije smo legalizirali skoro 10.000 objekata, relativno dobro to naplatili, za razliku od drugih mojih kolega koji su s obzirom da se radilo o predizbornoj godini to je bila 2013. tisuće da bi valjda zadržali svoje mandate ili privolili birače da ih ponovo izglasaju su drastično smanjili cijene komunalnog doprinosa prije legalizaciji praktično su to zna javnost hrvatska jer su svi to i napravili jer je od te bespravne gradnje u čitavoj državi a di smo mi kao sinonim bili sa tih deset izgrađenih objekata na kraju to završilo na brojci skoro milijun zahtjeva za legalizaciju. Što bi značilo da je do ti jedna hrvatska obitelj napravila nešto bespravno. Ali taka, takva percepcija javnosti nije bila prije 6-7 godina kad je taj proces kretao. Da pa bila je percepcija da u Hrvatskoj vjerojatno ima od 100 do 150 tisuća bespravno sagrađenih objekata, a onda u toj brojci od 100-150 tisuća strši jedan vir sa 10 tisuća. Kad ono ispalo nakon tog procesa, ovaj, legalizacije, da kažem da u, Hrvatskoj ima više od 900 tisuća zahtjeva za legalizaciju, da je doti jedna hrvatska obitelj imala bespravno sagrađenu kuću ili neki objekat i da čak ni u Zadarskoj županiji jer nije bio uh, sredina sa najvećim brojem bespravno sagrađenih objekata, nego ne, to bio naravno grad Zadar sa preko 16 tisuća bespravno sagrađenih objekata, imali smo manje i od otoka Paga, imali smo manje i od uh, Biograda i njegove regije. Prema tome mi smo tek bili četvrti što se županije tiče, a do državi nego ali smo nosili tu stigmu, nosili smo se, borili smo se s njom i dosta smo posla napravili u zadnjih deset godina na uvođenju reda, na promjene percepcije. Ulagali smo u markete, u brendiranje, pokrenuli smo turizam u tim objektima. Znači nešto što nas je opterećivalo tri desetljeća, poslova naše forte u zadnjih deset godina. Te kuće su pretvorene u lijepe vile. Ljudi su počeli raditi bazene. Na viru ima preko 500 bazena sada. Iznajemljuju se za pristojne novice ti objekti. I, ovaj, i normalno da nakon jedne takve katarze koje smo mi prošli i, i takvog iskustva koje je bilo za vir neugodno i trajalo je tri desetljeća, nakon velikog rada prolivnog znoja u zadnjih deset godina, nakon činjenice da smo mi prije dvije godine postali prva turistička destinacija Zadarske županije sa preko 2 milijuna i pol noćenja prošle godine, sa 150 tisuća turista turističkih dolazaka iz 77 zemalja svijeta, da smo sedma turistička destinacija u Republici Hrvatskoj, da smo u rangu sa gradom Zagrebom, sa Dubrovnikom, sa Rovinjom, Porečom, sa Splitom i ostalima, normalno je da možemo dozvoliti da nam se ponavlja povijest. Znači, trenutno na terenu, i to je od strane državnih institucija se potiče taj nered, projektanti, ja bih to nazvao otvoreno projektanska mafija, mislim da je izrazit primjer i čelni čovjek te priče u Zadarskoj županiji Željko Predovan, koji ima veliku projektansku firmu, zove se Blok Projekt, ali ima i nekih drugih projektanata tipa Intel projekta, gospodin Škara, imali smo mi uh, tu priču uh, sa lažnim projektima i krivotvorenim projektima je počela 2014. godine kad smo mi napali prvu kaznenu prijavu protiv arhitekata i projektanata vezano za, upravo za legalizaciju gdje su se krivotvorili projektanski projekti. Uh, na terenu ste imali građevinski kontejner ili ste imali neku baraku, a u projektu je pisala da je kuća, je bila nasrtana kuća. Uh, mi naše službe su stručne i one su provjeravale tu dokumentaciju, vjerojatno u drugim općinama i gradovima se to ne provjerava, kod nas se provjeravali smo upravo osjetljivi bili na, na, na to što se dešava na terenu i mi smo raskrinkali tada još 2014. godine pojedine projektante podnijeli smo kaznu prijavu i protiv referenta koji je izdavao građevinska dozvola to je igor bačić njegovo ime se i sad ponavlja 2018. i devetnaest u ovoj priči znači to je kontinuitet to je modus operandi te priče. Imaju oni u povijesti 2012. gdje je pola toga ureda uskog priveo i pozatvarao ovaj, sa uh, više referenata i šefom tada, mislim da je gospodin Benković bio, imaju oni povijesti 2006. i 2007. Znači vidite, svaki 7-8 godina imaju veliku korupcijsku uh, aferu u tom uredu. I ja mislim da je to jednostavno bolest koja je njima ušla u krv i praktično oni se ne može izlječiti te bolesti. Kad naučite na kokošarenje, tipa uzimanja 500 eura, 1000 eura, ovaj, očigledno je to premamljiv novac za te ljude. Oni tako uzmu po par stotina puta godišnje i onda se to na, na, ovaj, jednostavno naslaže. To više nije 500 eura i 1000 eura, to je već stotinu tisuća eura. Uh, ovaj moramo otvoriti karte do kraja i ja sam tu došao kažem, reći ono što je i što se događa na terenu i probleme s kojima se mi saučavamo. Ko su uh, danas glavni? Glavni su upravo isti znači, ponavlja se priča o, ono što što o, o, s čime smo mi nezadovoljni mi smo nezadovoljni funkcioniranjem sustava znači mi smo tada sustav obavijestili 2014. prilikom legalizacije ponavljan, sve smo mi to prijavili policiji od toga nije bilo ništa imali smo tu aferu veliku o, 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 vezano za izgradnju benzinske postaje u zelenom zaštićenom pojasu znači, zamislite vi to ne radi se o građevinskoj dozvoli unutar građevinskog zemljišta pa čak o, što se sad trenutno jako veliki trend na viru da vi unutar građevinske zone nam se sada desetke dozvola izdaje za treću etažu, a v prostorni plan vira općine poznaje treću etažu. On poznaje prizemlje, on poznaje dva kata, ali nema treće etažu. Znači od ono su treće kata. Vi sada deseci dozvola vam se u viru i mi smo svjedoci, svi građani su svjedoci da se pojavljuju objekti sa trećim katom. Kako je to moguće? Znači, to izdaju referenti Zadarske županije. Referent Zadarske županije, njegova zakonska nadležnost je da sukladno prostornom planu općine Vir, koji su izglasali vijećnici općine Vir, a izradili stručne službe općine Vir zajedno sa projektanskim ovaj, zavodom, odnosno tvrtkom, da on sukladno tim člancima i grafičkim rješenjima koje su u tom planu izdaje dozvolu. Znači stručno tijelo, što to u planu stoji, što smo mi mislili da treba na viru biti, može biti samo upravni odjel za prostorno uređenje općine vir. Ne može referent sebi uzeti zakonodavne ovlasti. On je, on je službenik koji mora raditi svoj posao. A mi sad imamo situaciju da u županijskom uredu rade ljudi koji su sebi uzeli izvršne ovlasti predstavničke i zakonodavne ovlasti znači oni uzimaju uh, uh, sebe stavljaju u poziciju zakonodavnog tijela u ovom uh, slučaju je to općinsko vijeće koje je donijelo prostorni plan znači da njihovo mišljenje je ekvivalent je, uh, zakonodavnom mišljenju predstavničkog tijela koje je ovaj prostorni plan to je nevjerojatno što se dešava sve to uz potporu državnih institucija smo mi to sve prijavili sve detaljno stavili materijalne dokaze priložili preko sto dokumenata priložili sve to o tome obavijestili državno odvjetništvo, policiju. E, Nažalost, do dana današnjega ništa se nije desilo. A da je... pače, da pače. Znači imali smo čak, da, da ne ispadne da je to samo naše mišljenje. Mi smo zatražili nadzor Ministarstva graditeljstva koji je napravljen nad tim uredom, odnosno nad tim predmetima koje smo mi tražili e, prošle godine u Veljači. On je utvrdio da ti referenti su počinili tešku povredu službene dužnosti prilikom obavljanja tog posla. Znači ljudi koji se bave javnom upravom znaju što znači formulacija, teška povreda službene dužnosti. Ona podrazumijeva automatski izvanredni otkaz za slu, toga službenika. Hoće da vam ja kažem što se desilo službenici koja je napravila tešku povredu službene dužnosti u Zajorskoj županiji a njena, njena ime Ivonac Ota znači niti nije stegovni postupak protiv nje proveden a kamoli da je dobila izvanredni otkaz jer za tešku službu, povredu službene dužnosti trebala da dobiti otkaz e, znači vi imate službeno nadzorno tijelo nadzor ministarstva graditeljstva koji utvrđuje sa više osnova ne sa jedne osnove da se unutar odjela izdaju nezakoniti dokumenti znači Uprava Zadarske županije ne provodi niti stegovne postupke, a kamoli da daje otkaze ili da diže kaznene prijave protiv svojih, pro svojih djelatnika. O svemu smo mi to upoznali protekle dvije godine župana On je, On je kao novi župan dvije godine. Mi smo naivno vjerovali da novi župan ne može odgovarati za službenike koji su tamo po 10-15 godina. Jer ja sam uvjeren da ova praksa nije stara dvije godine. Ja sam uvjeren da je ona stara 10-15 godina. Ali možda prijašnjih župani nisu znali što se radi. Ovaj župan zna što se radi jer smo mi detaljno o svim e, nezakonitostima izvijestili župana. Znači e, e, po zakonu župan je trebao e, pročelnika svoga pozvati, u ovom slučaju Olivija Meštrovića koji je što se tiče uprave, županijske uprave jedan od tih ljudi, jedan od ključnih tih ljudi, dio te birokratske mafije kako bi ja zvao i kriminalci sa, sa Pečotom. Uh, on je pročelnik ureda za prostorno uređenje, znači on je treba reagirati, taj pročelnik je treba reagirati na, na rezultate nadzora Ministarstva graditeljstva i suspendirati, odnosno dati izvoreni otkaz svojim službenicima. On to nije napravio. Kad on to nije napravio, znači u treba pozvati svoj pročelnika. Alo, prijatelju, zašto ti nisi svoje uh, referente kaznio? Oni, oni radu tamo kaznena dijela, protuzakonite radnje. Mi imamo nalaz koji je dostavljen na ured Župana znači ne može župan reći da nije upoznat mi smo ga dostavili općina vir i dostavila ga je nadzor ministarstva graditeljstva a on to ignorira kada ne postoji on je trebao svog pročekanja sjesti alo olivio zašto ti nisi suspendirao svoje ljude on ga vjerojatno nije, nije sjeo znači ako ga nije sjeo ima postoje samo dva rješenja za našega župana zato smo ga stavili znači da je to pod njegovim političkim pokroviteljstvom ili je on totalno nesposoban i impotentan župan znači koji nema apsolutno nikakav politički autoritet da upravlja županijom a to je katastrofa znači onda, onda, rad, onda govorimo o nesposobnom impotentnom politički ovaj županu i osobi ili se radi o osobi koja direktno pokriva i sponzorira taj kriminal znači nema trećeg rješenja ne postoji treće rješenje koje je treće rješenje ima treće rješenje da gospodin župan kaže ja ne mogu u ovakvim uvjetima raditi u ovakvoj sredini raditi ja ne kontroliram ovu situaciju ja podnosim ostavku to je treće rješenje ali pošto su mu građani dali povjerenje onda je on to povjerenje treba svojim radom opravdati on nažalost ga ne opravdava s obzirom da ste prijavili i USKOK i DORHA, da li ste dobili povratne informacije? Je, dobili smo povratne informacije na način da ono što smo se mi pribojavali i na što smo mi USKOK i, i DORH upozoravali, da taj slučaj ne može odrađivati kadrovi, politički kadrovi iz Zadarske županije. Znači, mi smo to upozorili. Nažalost, USKOK, da li namjerno ili nenamjerno, ovaj, je naivno prepustio te eh, predistražne radnje eh, policijskim djelatnicima u, u Zadarskoj županiji. Zadarska županija i grad Zadar su mali gradovi. Iako su u hrvatskim uvjetima oni kao veliki grad, veliki grad, Zadar je peti grad u Hrvatskoj sa 75.000 ljudi, županija sa 170.000 ljudi, ali to su relativno male brojke. Hrvatska je mala, Zagreb je mali, a kamoli Zadar i Zadarska županija. Svi su tamo involvirani, imamo jednu političku priču koja tamo već traje 30 godina, prema tome i, i možda i ta uljuljkanost uh, u zadnjih 30 godina doprinula da se razviju takve situacije, da neko sebi dopušta otvoreni kriminal, a da se ne boji ničega. I ovaj, mi smo odmah izrazili sumnje na prvom razgovoru u Punskoku, to je policijski uskok i u državnom odvjetništvu u uskoku, da ljudi, e, da mora iz Zagreba doći ekipa koja će istražiti e, ovaj, taj kriminal. Nažalost, to nije napravljeno, Nap prepustilo se zadarskim policijskim kadrovima i ovaj, zahvaljujući njima i političnim zaštitnicima koji ih dirigiraju, Uh, svi ti slučajevi su stavljeni od dakta uh, na način kao da tu nema kaznenog djela mislim uh, to su tako jednostavne formulacije zato ne trebate niti biti pravnik da vidite koliko je tu lopovlika kriminala i, i nezakonitosti da li ste obavijestili premijera vidimo sada u zadnje vrijeme i oko Lovro Kučević pa i Goran uh, Marić i da li ste obavijestili premijera eh, u, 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 u toj kriminalne radnje kako to mi smo uh, upravo kako smo javnost izvjesili jučer tako je i prema uredu premijera i prema uredu predsjednice i prema uredu ministra Uh, unutarnjih poslova Božinovića i prema uredu ministra Bošnjakovića pravosuđa su otišle uh, isti, isti dopisi, uh, isti materijali koji uh, iznosi preko 20 stranica uh, gusko tiskanog teksta sa slikama, sa linkovima, da se vidi da to sad nije neka naknadna pamet. Sad mi na, uh, 2019. izvodimo neke monade što bi doli kod nas u Dalmaciji rekli. Znači, stavili smo kompletnu priču od 2003. od kada sam ja postao načelnik do 2019. To je 16 godina života. Svake godine smo mi upozoravali i apelirali na državne institucije da rade svoj posao. Prvenstveno je to, jer je naš bio interes na Viru, da skidemo tu stigmu da je tamo kod nas nered, jer smo smatrali da imamo strahovit potencijal kao otok i, i to smo i dokazali nakon 16 godina da smo bili u pravu. Ali, nažalost, ja ću vam reći, država Hrvatska ne funkcionira. Institucije državne u Republici Hrvatskoj ne funkcioniraju. Državni inspektorat do sada nije funkcionirao. Ne znam kako će novi državni inspektor Mikulić, ovaj želimo sve najbolje, znači puno uspjeha u radu, da promijeni dosadašnju praksu. Znači 16 godina taj inspektorat nije funkcionirao. Mi smo već 2005. i šest podnijeli kaznenu prijavu protiv voditelja državnog inspektorata Mirka Tokića u Zadru. 2000, kraj 2005. početak 2006. Je čovjek niti raditi. Mi smo protiv inspekt, voditelja inspektorske službe, građevinske inspekcije u Zadru Bacalje podnijeli kaznenu prijavu 2006. godine. Znači nije sada smo se sad, mi, sad, se nešto desilo. Mi smo 2006. kad smo tražili asistenciju policije za provođenje komunalnog reda dobili odbijenje, od strane Policijske uprave Zadarske i izrazili javno nezadovoljstvo i, i rekli smo da je to nezakonita odbijanja asistencije. Mi smo morali tužiti našu županiju, 2008. godine i na sudu upravno biti četiri godine. Da bi nakon četiri godine na upravnom sudu se potvrdile sve naše tvrdnje koje smo tvrdili od 2005. znači sedam godina nam je trebalo da dođemo u poziciju da na upravni sud potvrdi da smo bili u pravu i da nakon sedam godina Uh, smo došli kod istih institucija koje su nam sve odbijale i govorile da mi smo u zoni nezakonitosti da bi nam onda 2012. i policija asistirala i državni inspektorat asistirali. To. Zamislite vi sada, mi kao dio države, općina Vir, kao dio države, mislim dio jedinica lokalne samouprave. Moramo tužiti svoju županiju koja je regionalna samouprava, moramo tužiti inspektorat koji je država ali sustav države, moramo tužiti policiju koja je sustav države još 2005. i tužimo se s njima 7 godina do 12. dok nam upravni sud ne kaže da općina Vir je u pravu, njezna nje zna odluka o komunalnom redu je nadležna i za javne površine i za privatne. Jer ne možete vi, je, vaše dvorište je vaše dvorište, pa ne možete vi u vašem dvorištu raditi što vi hoćete znači ne funkcionira ali ne ja govorim vam kad je to počelo mi smo danas u 2019. godini i danas država ne funkcionira institucije ne funkcioniraju i moje iskustvo ja sam 20 godina u javnom poslu od toga sam 16 godina načelnik ne jednostavno institucije funkcioniraju ad hoc znači stihijski i na pritisak i to samo pritisak medija i, i, evo, i danas smo tu da izvršimo taj pritisak da bi onda autoriteti koji stvarno žele dobro ovoj državi i ovom narodu pokrenuli taj tromi sustav i da se konačno zakoni počnu provoditi. Zakoni Republike Hrvatske su odlični zakoni. Sve je u njima napisano, sve je u njima detaljizirano. Znači, i ono što kaže, ne trebate biti pravno pismeni uopće da bi ih jako lijepo čitali i da bi znali što je zakonodavac u njima htio, htio reći. Ali, nažalost, institucije koje su profesionalne, koje se upravo bave provedbom tog zakona, ne funkcioniraju do dana današnjega. Pitaću vas za benzinske postaje. Hm. Šta je prošle godine ste blokirali most i zbog toga ste bili prevedeni u policiji pa... pa Nisu, evo, znači... Mislim, prekršene ili kaznena benzi, prijava. Benzinska postaja je simbol nečega. Znači, ona je postala simbol nereda. Znači nije... A zašto protivite te benzinske postaje? Nismo mi protiv benzinske postaje. Mm -hmm. mi, mi smo u planu imali dvije benzinske postaje na viru. Jedna na glavnoj cesti, jedna uz obalu da servisira ovaj, brodove i morski dio. Znači, mi smo protiv toga da neko na vir dođe nakon sve epopeje koje je vir imao da kupi u zelenom zaštićenom pojasu 4000 kvadrata za to plati deset eura jer se radi o negrađevinskom zemljištu uh -huh. znači ko će vam prodati građevinsko zemljište za deset eura Kuna... samo luđak na hvaru A, ne, ne može ne može vam tako kao na hvaru kao kod, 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 Ministar kod, ovom, kod o, tako. tako je isto znači to je izgleda slična situacija uh -huh. samo se to desilo prije dvije godine, ne znam kad se desilo kod njega ali to nije ni bitno Bitno je ovo, znači da nakon legalizacije provedene na Viru, nakon srušenih 250 kuća, a moram vam reći da je tih 250 kuća država srušila unutar građevinske zone. Znači one nisu bile van građevinske zone pa ih je srušila uh, ovaj država. Ne, one su bile unutar građevinske zone, one su u prostornim planovima koje je Vir uvijek imao, isto to je jedna fama da Vir nikad nije imao prostorni plan. Od osam godine do dana današnjega, niti jedna sekunda u životu Vira kao otoka nije bila bez prostorno planske dokumentacije i ni u jednoj sekundi tog života niste mogli da ne dobijete građevinsku dozvolu. Samo je sustav radio da vi vama građevinska dozvola nije ni bila potrebna. Zašto će vama građevinska dozvola ako vi možete kupiti zemljište gdje hoćete, dobiti struju, dobiti vodu, dobiti kanalizaciju, telefon bez te, te građevinske dozvole. Pa zato je nered bio u, u državi. Sada od kad je 2007. donesen paket zakona vezano za gradnju, gdje vi ako objekt napravite bespravno. Ne možete dobiti vodu, ne možete dobiti struju, ne možete dobiti kanalizaciju, ne možete dobiti telefon. Pa ko je luđak da radi neku betonsku zgradu u kojoj ne može priključiti nikakve priključke i ne može staviti funkciju? Niko. I ko to danas radi? Pa niko danas to ne radi. Znači država je bila kriva od početka, država je krivo pristupila toj priči i, i to, zato nas je to desilo. Znači nakon svega toga što se desilo na viru, 250 kuća srušenih u građanskoj zoni, da neki ovaj, investitor dođe na vir, kupi u zelenoj zaštićenoj pojasu. Znači mi u prostornom planu imamo decidirano znači mediteranski pejzaž, zaštićeni mediteranski pejzaž. On u toj zoni kupi 4000 kvadrata po 10 eura, potroši 40.000 eura za to. Vjerojatno se divija, da bi se divio mediteranskom pejzažu. Mi smo to mislili. Ne, čovjek je došao, dobio na tom terenu nezakonitu građevinsku dozvolu, što je utvrđeno nadzorom ministarstva od 8. veljače 2018. godine i investira tamo 800.000 eura. Sad ću vam reći što, on je mukten, odnosno besplatno, napravio benzinsku pumpu. Znači, on da je kupio u građevinskoj zoni 4000 kvadrata, što je mogao, samo 250 metara prije, odnosno poslije, kako, kako se gleda da li izlaz izlazvira ili ulazvira, on bi to on zemljište platio tisuća eura znači on je na, na kupnji terena van građevinske zone uštedio sedamsto šezdeset tisuća eura ili bi vamo ono platio 200 eura kvadrat znači on je benzinsku pumpu dobio na poklon a to znači da je on u stvari dobio na raspolaganje sedamsto šezdeset tisuća eura da korumpira sustav sad koliko ga je korumpirao da li ga je korumpirao sa svih sedamsto šezdeset tisuća eura ili je čak i tu zaradio a korumpirao sa manjim iznosom to ja ne znam ali ja znam da nijedan referent ni jedan župan nijedan pročelnik ne bi dozvolio štititi ovakav kriminal a da nije uza pare znači ja si to sebi ne bi dozvolio znači da ovakav kriminal otvoreni se štiti a da ne uzme novce ili neki drugi interes, možda nije novčani, ali je jako, jako veliki neki interes u pitanju kad su se oni dozvolili da ovakav kriminal se uvuču i da štitu tu nezakonitu dozvolu do dana današnjega, da ga nisu poništili iako je utvrđena nezakonitost njezina sa više osnova, da je taj objekat izgrađen u prostoru, da je on dobio ovaj, izmjenu građevinske dozvole i to na zahtjev od 27.5. 28.5. u roku 24 sata je dobio novu građevinsku dozvolu, a 29.5. u roku 48 sati je dobio uporabno. Sad vi zamislite koja je to svemirska brzina. Znači to je, to je brzina Space shuttle -a gdje se rješava zahtjev koji je podnesen 27. 5. 2019. godine i da u roku 48 sati čovjek dobije građevinsku i uporabnu dozvolu. To je sve moguće kad imate lovu i sve je moguće kad korumpirate kokošare jer su to kokošari i to su najveći problem ove Hrvatske države, su kokošari, ljudi koji rade javne i službene dužnosti i koji se prodaju za 500 eura ili 1000 eura. To su kokošari, a onda taj čovjek koji je uštedio na toj ovaj, kriminalnoj transakciji 760.000 eura, pa on može puno kokošara kupiti. Znači, ja govorim o simbolu. E, mi smo blokirali most radi nereda koji se dešava, u državnoj upravi institucijama od 2005. jer mi imamo problem s njima od 2005. a ta kulminacija je bila ova benzinska pumpa koja je simbolična i koja je vidljiva. Svaki dan, jel vi prođete most, ona je prvi objekat sada u prostoru. I ona je simbol. Pa nismo mi radi pumpe blokirali. Nama trebaju dvije pumpe na viru da bi, da bi se ljudi dobro obskrbljivali, ali legalne pumpe da čovjek investitor dođe, kupi teren, investira. Ja ću vam samo reći, da smo mi u proteklih pet godina imali razgovore sa Lukoilom, imali smo razgovore sa Tifonom, imali smo razgovore sa Kroduksom, imali smo razgovore sa Petrolom, ovaj, vezano za investicije na benzinske pompe. Pa niko sebi od ovih milijarderskih, mislim to su kompanije, korporacije sa milijardima kuna prihoda, nije sebi dozvolio ovako kaubojsko ponašanje kao što se dozvolila ta firma Tri Bartola, koja ima simptomatično da imaju ovaj, pet pumpi, od toga imaju tri na, u gradu Zadru i te tri u gradu Zadru su napravljene u protekle dvije godine. Nadam se da državna institucija će raditi svoj posao, ali ajmo mi na vedru temu. Svi pričaju da se zona ove sezona, sezona podbacila, nema puno turista. Kako je situacija na autogviru? Mi smo u plusu. Znači, mi smo u plusu, ne u plusu kako što smo bili u proteklih uh, uh, par godina, jer smo mi rasli ovaj, dvoznamenkasti brojevima i to preko 20%. Uh, ali smo u pozitivi i to je jako bitno u trenutku kad stvarno čitava država ostvaruje minuse, neki su čak i dvoznamenikasti minusi. Uh, ja ću reći da smo i za prvi šest mjeseci imali 1% više dolazaka i 1,5% više noćenja, znači s obzirom na situaciju jako zadovoljni, prvi 15 dana sedmog mjeseca imamo porast noćenja 4%, imamo porast dolazaka 1% i ja sam jako, jako zadovoljan što se toga tiče. Što se tiče Potrošnje gostiju, ta potrošnja je porasla oko 25%, ono što mi možemo mjeriti s obzirom da upravljamo velikim dijelom objekata uz obalu, uz plažu, znači plažni sadržaj, to je sve pod kontrolom naše tvrtke Virturizam i mi na svakodnevnoj bazi možemo pratiti tu potrošnju i ona je od biljka posto veća nego prošle godine. Tako da e, mi nismo osjetili ni Tursku, ni, ni Grčku, ni, ni ovaj, Tunis, ni Egipat ovaj, i smatram da svatko ko ulaže, ko se trudi, ko ovaj, se brine o tome, o svojoj destinaciji na pravi način, ali 12 mjeseci u godini da rezultat ne može ne izostati. On mora doći, on se mora desiti i evo, ja sam zadovoljan da mi deset godina uzastopce rastemo, i da smo zadržali svoje pozicije. Ja se nadam da ćemo ostati u top 10 e, turističkih destinacija Hrvatske, a sigurno ćemo se podružiti da budemo prva turistička destinacija Županije. Fali još marina, hotele, kad će to biti? Na e, to nije bio naš prioritet, to nije bilo u našem fokusu. U našem fokusu je bilo rebrandiranje destinacije, e, stvaranje novog pozitivnog imidža i e, ovo su, ja bih rekao, šlag na tortu. Znači jedan hotel naviruje šlag na tortu. Glazura, marina, glazura. Mi imamo jednu već glazuru ili šlag ili, ili trešnju na torti, to zove se vila lanterna. To je jedan prekrasan objekat ovaj, udaljen od nasilja jednu pet km na sjeverozapadnom dijelu otoka koji smo mi 2012. priveli turističkoj svrsi uložili smo otprilike 500.000 tisuća eura u njega i napravili objekat sa 5 zvjezdica je vila uh, sa četiri sobe za osam osoba. i se dnevno za 1500 eura. Uh, ovaj, znači tjedan je desiti, više od 10.000 eura. Imamo klijentelu, iznajmljeno je uh, više od 120 dana u godini. Uh, ostatak godine je naš rezidencijalni objekt za naš uh, ovaj, sustav, odnosno općinu. Uh, znači takav je jedan objekt, odnosno takav je jedan hotel sa 4 plus ili 5 zvjezdica ćemo napraviti, to će investicija će ići preko vir e, Takva jedna marina koja će biti sa 5 sidara, znači e, najekskluzivnija, e, će biti investicija koja će ići preko virturizma. I to će biti, to će biti ovaj, znači naše razlinice, ono što se kaže. Ali tamo gdje se stvara novac, gdje je masa, gdje je od čega imaju većina građana na viru koristi, to su te kuće koje već jesu tamo, to su ti apartmani koji se uređuju, to su ti mali obiteljski ovaj, sad već se razmišlja o tome o malim obiteljskim hotelima ili rezortima. Imamo sad upravo jednu investiciju, ovaj, mali jedan rezort turistički deset vila sa bazenima, recepcija ovaj, znači Doruška sportski tereni, upravo se ta investicija odvija, ona će biti vjerojatno spremna za dvije tisuće dvadeset to će jedan kvalitativni iskorak ovaj, biti ovaj, u odnosu na, na dosadašnju turističku ponudu. U, u taj projekat koji je sigurno vrijedi milijun eura eh, je ušao naš dugogodišnji turistički ugostiteljski poduzetnik Veseljko Orlić. Eh, ovaj, takvih primjera ima još, takvih primjera se još sprema i ovaj, vjeri rapidno ovaj, diže kvalitetu svog turističkog smješta. Eh, mi smo danas još uvijek destinacija tri zvjezdice. Evo na kraju bih vas pitao, vi ste jedini od rijetki nač načelniki odnosno koji zalaže za porez na nekretninu bez obzira što imate i vi punu nekretnine. Pa ja mislim da je porez na nekretnine neophodan da, da se konačno utvrdi e, vlasništvo i e, da se konačno utvrdi e, ko što u ovoj Hrvatskoj ima. I e, ja sam bio u svojih 16 godina izložen raznim pritiscima Uh, po, po, pogotovo represivnog aparata koji je jako politički instrumentaliziran i, ovaj, i onda vam policija držano državno odvjetništvo sukladno političkim migovima ovaj, pokušava nešto iskonstruirati ja sam bio i tome i, i to izložen da mi se radi konstrukcije uh, jedna od tih konstrukcija bila je i, i ispitivanje porijekla moje imovine od strane porezne uprave I, ovaj, i ja nemam problem s time znači ja, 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 ja nosim taj teret jer ja želim biti načelnik ja da nisam načelnik ne bi imao te probleme. Ali ja želim biti načelnik. ljudi me biraju. Jel imate sve u imovinske kartici? Sve ja imam u imovinskoj kartici. I moja obitelj ima uh, svoju povijest uh, i vjerojatno, zahvaljujući svoje obitelji, sam ja danas... Ništa koji... niste zaboravili? Ništa nisam zaboravio. Ne, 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 da, pače, ni ja sam, ja sam i, i dodatno upisao nešto što nije baš na mom imenu, ali na mojim uh, roditeljima ali ih ja koristim. A, a oni su mi darovali, tako da sam i to zapisao. Ovaj, nema tu o, nikakvih problema i zato mislim da što se tiče države šire javnosti, uvođenja poreza na nekretnine bi raščistilo neke situacije. Neke plačkavce bi razotkrilo. Znate, imate puno u Hrvatskoj plačkavaca koji plaču i krivanje država, krivanje gradonačelnik, župan, načelnik za njihov život, a ti plačkavci onda odjedanput imaju jednu, dvije, pet, deset kuća. Pa kako ti plačkavci mogu imati deset kuća? Meni je to nesvatljivo da, da, da neko može imati deset kuća i govoriti da je u državi loše. Sigurno da je loše u toj državi, da ta država ne funkcionira. Ima sve probleme koje ima kada on ima deset ili pet kuća, ali na papiru nema nego jednu ili nijednu. E pa to treba konačno raskrinkati. To treba konačno raskrinkati da vidimo mi ko to ima u Hrvatskoj i odakle to. Znači ja imam, moja obitelj ima ja imam i stan u Zadru, ja imam i kuću na Viru, ja imam četiri kuće koje, s kojima radim biznis, u kojima imam 19 stanova. Znači, moja imovina je u imovinskoj kartici prijavljena vrijednost njezine imovine preko 2 milijuna eura i ja, ja nemam problema s time. Ja vozim dobar auto, znači Audi Q5, koji vrijedi 75.000 eura. Uh, ja nemam problema dokazati odakle meni taj novac. I ja, ja, se neću sakrivati za svoj život, jer ja smatram da kako živim, da sam zaslužio da živim, zahvaljujući svom radu i onome što, su, što je rad napravila moja obitelj. I ja nemam problema to s time. Onaj ko ima problema s time, ko to skriva, njega treba raskrinkati. I ako ne može dokazati odakle mu izvor novaca, njega treba zatvoriti. Znači, ovo što smo, vraćamo se sad na početka, sve te kokošare koji onako lukao u tiho ispod stola uzimaju tisuće i tisuće eura te kokošare treba raskrinkati i njih treba zatvoriti ova država konačno treba zatvarati lopove i kriminalce a najveći lopovi i kriminalci su kriminalci sa pečatom i sa potpisom Gospodin kapović hvala vam najljepše na gostovanje, a vama dragi gledatelji hvala na pažnji i želim vam ugodan ostatak da Doviđeni.